Danas prelazimo na toplinu i termodinamiku. Obično se osnovni pojmovi iz teorije topline odvajaju od same termodinamike kao ozbiljnijeg pristupa, iako je to sve termodinamika. I ja sam i jedno i drugo koncipirao kao opet modelni pristup gdje ćemo osnovna svojstva povezivati sa fizikalnim principima, modelima. Dakle, kao prvo, osnovni princip kojeg ćemo imati, to je da ćemo se koncentrirati na energiju unutar bilo kojeg termodinamičkog sistema, budući da dva oblika energije igraju ključnu ulogu i ta dva oblika zapravo čine razliku između procesa koji dovodi do promjene stanja i samog stanja, koji je onda povezan sa kinetičkom energijom molekula u sistemu s jedne strane i temperaturom s druge strane, za što ćemo opet pokazati da su međusobno ekvivalentni i povezani pojmovi, s tim što je temperatura makro pojam, a gibanje molekula tvari su mikropojam. I mi ćemo kroz cijelo ovo vrijeme vidjeti jednu paralelu između ponašanja molekula, atoma na mikronivou i pojavnosti i svojstava materijala, sistema koje oni tvore na makronivou. S druge strane, se energija manifestira kao toplina i to onda kad je u prijelazu sa jednog sistema na drugi. I po definiciji toplina nije ništa drugo nego energija u prijelazu. Promatrat ćemo energiju koja definira stanje i energiju koja definira promjenu stanja, dakle proces. I ovdje smo spomenuli temperaturu i sad je pitanje što je to temperatura. U principu je to misteriozna varijabla čiju vrijednost vi konzultirate svaki puta kada se razbolite, gledate toplomjer ili kad gledate kolika je temperatura vani ili unutra ili u frižideru ili u sobi. I sad, što je to zapravo temperatura? To je jedna varijabla koja je u vezi sa ubitnom promjenom stanja pojedinih odabranih materijala. Možemo odabrati, na primjer, platinu, gledati kad se platina topi. No, povijesno je to bila voda, gdje je se gledalo na kojoj temperaturi kod normalnog atmosferskog tlaka voda vrije i zaleđuje se. Vi ste vidjeli ovo na još jedan način, ako stavite plastičnu bocu u frižider, ona će se ulupiti, da tako kažemo, na neko mjesto, to jest volumen zraka u njoj će se smanjiti. Poanta u određivanju skale temperaturne, s obzirom na ova svojstva, je u tome da mi nekako napravimo korelaciju između ponašanja nekih sistema i onoga što zovemo temperatura. To nije tako direktno i jednostavno kao što na prvi pogled izgleda, jer jedna stvar je reći da se voda topi, odnosno ledi, na 0 stupnja Celzijusa. A druga stvar je uspostaviti korelaciju između tih 0 stupnja Celzijusa i ostalih stupnjeva. Dakle, ono što mi radimo, to je kao prvo, mi predjeljujemo u određenoj skali. Povijesno su to bile Reumirova, Celzijusova, Fahrenheitova. Određeni broj stupnjeva vodi koja se ledi, ili obratno ledo koje se topi. I određeni broj stupnjeva vodi koja vrije. Međutim, vi tu vidite očiti jedan nedostatak, a ta je da što to znači pod normalnim uvjetima, jer ako mi podijelimo to na 100 dijelova, onda kako postići normalni atmosferski tlak? Naime, vi svi vjerojatno znate da je u Andama ili u Švicarskim Alpama problem sa dezinfekcijom, grijanjem vode, jer ta voda ne vrije na 100 stupnjeva Celzijusa, nego na recimo 90 ili 80 čak. I ne može pobiti sve bakterije koje vi možete pobiti, na primjer, u primorju. Zato mi opet pribjegavamo fizikalnim svojstvima, a to je ono što ćemo poslije vidjeti, trojna točka vode, koja se definira na temperaturnoj skali neovisno o tlaku, i apsolutna nula koja u prirodi postoji kroz vezu između temperature i kinetičke energije unutar sistema. I tada možemo napraviti podjelu koja će nam fizikalno dati skalu koju onda možemo uskladiti sa uređajem za mjerenje temperature kojeg zovemo termometar.
Svi takvi uređaji su vezani sa svojstvima materijala i većina klasičnih, za razliku od digitalnih uređaja, je bazirana na rastezanju materijala ili skupljanju materijala, stezanju na određenim temperaturama. Mi smo vidjeli da se takvo stezanje, odnosno rastezanja, događa po Hookovom zakonu, kad smo radili širenje zvuka u fluidu i krutom tijelu. I jedan od fluida je i zrak oko nas. I zapravo je on najidealniji sistem kojeg možemo u tu svrhu upotrijebiti. Sljedeće svojstvo krutog tijela. Mi ćemo zagrijati ovu kuglu koja je prije, kao što ste vidjeli, prolazila kroz ovaj obruč, ali sada više ne prolazi. I kada se dovoljno ohladi, ona će jednostavno pasti kroz taj obruč. Sličnu stvar imamo ovdje. Kad ja zagrijavam ovu šipku, ona je povezana sa kazaljkom i kad se širi, kazaljka će pokazivati otklon. Kao što vidite, kugla se dovoljno ohladila i pala je kroz obruč. A kazaljka se dovoljno pomaknula da bi mogla registrirati promjenu temperature po nekoj skali. Sad mi za razne materijale imamo razne koeficijente rastezanja, to jest koeficijente koji slijede iz Hookovog zakona, koji u primjenu na kruta tijela izgleda ovako. Mi smo ovdje uočili da piše linearnog rastezanja. O čemu se radi? Kad je očito da tijelo ima tri dimenzije, mi de facto određujemo volumno rastezanje preko linearnog u sljedećem smislu. Ovdje imamo navedeno 1 plus gamma delta t i sad uzmemo neku kocku sa stranicama L i volumen te kocke u početku je L na treću. Linearno rastezanje koje smo tamo demonstrirali se može opisati na ovakav način, gdje je onda alfa koeficijent linearnog rastezanja. I sad mi vidimo, ako ovo sve dignemo na treću, da ćemo imati L na treću jednako je L nula na treću. Ovo sve na treću, što se svodi na 1 plus 3 alfa delta t plus, i sad ovdje imamo više faktore koje ćemo zanemariti zbog veličine ovog faktora alfa, koji alfa na kvadrat i alfa na treću čini zanemarivim s obzirom na alfa na prvu. Tako da ćemo moći reći da je ovo otprilike jednako L0 na treću 1 plus 3 alfa delta t. A to možemo napisati kao V0 1 plus gama delta t. I onda vidimo da je ovaj naš gama zapravo otprilike jednak 3 alfa, a ovo je krajnji volumen. I sad je pitanje na koji način se tijela stežu i rastežu. I premda mi gledamo jednu dimenziju i linearno rastezanje, uvijek postoji neki raspon temperaturni u kojem je takvo rastezanje zaista linearno. Uzmimo na primjer rastezanje vode. I sad vidite da je na 4 stupnja Celzijusa koeficijent rastezanja gama, to je ovaj naš koeficijent, nula, i da on mijenja predznak. Na 4 stupnja se voda, kad je dalje hladimo, više ne rasteže nego se rasteže. I gustoća se na 4 stupnja mijenja, s tim da je ispod 4 stupnja gustoća manja nego na 4 stupnja i iznad 4 stupnja je manja nego na 4 stupnja. To je vezano sa strukturom molekula vode i sa načinom na koje molekule vode ostvaruju međusobna privlačenja i odbijanja u tekućini i u ledu, za koji znamo da je također anomalni sistem u tom smislu što je manje gustoće nego voda na 0 stupnjeva i da pluta na vodi. No, zadržimo se sada kod gustoće. Ova anomalna
karakteristika vode je zapravo zaslužna za život na zemlji. Zbog toga jer kod zaleđivanja rijeka, jezera, mora, voda se ne ledi od ozdo, uzimajući u obzir i manju gustoću leda kao tako. A s druge strane, kada se voda ledi i kada postiže 0 stupnjeva na površini, na dnu rijeka, jezera, mora, ona ima višu temperaturu, dakle omogućuje ribama i ostalim bićima da lakše prežive period hladnoće u većim dubinama, posebno stoga što se uspostavlja prirodna termička ravnoteža između toplijeg dna iz zemljine unutrašnjosti i hladne površine. No, mi imamo jedan sistem koji nema ovakvih mana, dakle, kod kojeg mi možemo kontrolirati rastezanje na bolji način, a taj sistem je plin, fluid, zrak. Mi ćemo promatrati idealizaciju zraka, idealni plin, međutim vidjet ćemo da je zrak vrlo blizak tim svojstvima, po svojim svojstvima. Ovdje imamo jednu posudu koja je zatvorena sa jedne strane, vanjske. Sa druge strane je preko crijeva povezana sa drugom manjom posudom u kojoj se nalazi tekućina, koja je opet povezana sa cijevi koja omogućuje da mi pratimo potisak te tekućine koji će nastati zahvaljujući rastezanju zraka u ovoj posudi. Kako dolazi do rastezanja zraka? Pa na sličan način na koji mi imamo rastezanje krutih tijela koje smo vidjeli. Dakle, kad ja rukama zagrijem preko posude taj zrak, onda vidite da se nivo tekućine podiže u našoj cijevi, što direktno mjeri rastezanje zraka u ovoj kugli. Ja zagrijavam staklo, staklo zagrijava zrak. Zrak počinje zauzimati veći volumen i vidite da je ta razlika zamjetna i zapravo su najpouzdaniji i najtočniji takvi plinski termometri, a osim toga su i vrlo zgodni za staviti na zid, budući da se mogu izvesti finim materijalima, a mogu se i kombinirati sa satom koji ne treba navijanje, jer se tijekom dana zrak steže i rasteže i navija sat. Kako možemo idealizirati zrak? Pa prvo tako što ćemo reći da su molekule zraka materijalne točke koje smo već susreli u mehanici, koje jednostavno nemaju volumena. Zatim da su im sudari savršeno elastični, dakle, kao što smo vidjeli iz srazova u mehanici, također nema gubitaka energije. Kinetička energija prije sraza jednaka kinetička energija nakon sraza, nema nikakve druge energije koje se tu pojavljuje, nema gubitaka. Nema sila među njima, to je isto bila pretpostavka u srazovima. Gibanja su potpuno klasična, kinetička energija je mv kvadrat kroz 2. I sad ćemo promatrati naše molekule unutar ovakve posude sa jednom pomičnom stjenkom i to uzduž osi x, iako su sve tri osi ekvivalentne, ali to će pojednostavniti pristup. Promjena količine gibanja u tom smjeru x će biti dana sa dvije promjene gibanja u tom smjeru, mv prije i nakon udara o stjenku. Broj udara u jednoj sekundi u x smjeru možemo označiti kao 1 kroz t, gdje je t vrijeme potrebno da u x smjeru molekula dođe od jednog kraja do druge natrag. Dakle, možemo naći da je ukupan impuls prenesen na stjenke u delta t-u dan ovakvim izrazom. To je onda sumirano ovdje i sada možemo izračunati srednju silu kojom molekule djeluju na stjenke i tlak. Tlak je, znate, po definiciji sila kroz površinu S, a površina je ova zelena površina u našem slučaju. Srednji kvadrat x komponenta brzine računamo onda po standardnoj formuli. I to je sve opet sumirano na jednom slajdu ovdje.
I sad je poanta u tome da nema razlike u smjerovima. Sve tri projekcije su ravnopravne i onda to znači da makroskopski gledano naš tlak i volumen povezujemo sa mikroskopski gledanim molekulama i dobivamo odnos između tlaka, volumena i kinetičke energije u našem slučaju. Mi direktno povezujemo volumen plina, odnosno tlak plina, koji je u ovom slučaju jednak atmosferskom tlaku, dakle razliku volumena plinova sa razlikom u kinetičkoj energiji. Dakle, što možemo zaključiti? Možemo zaključiti da se kinetička energija svih molekula koje su unutra povećala i da ćemo dobiti molekule koje se gibaju većim brzinama. I sada ono što ćemo nakon pauze napraviti je povezivanje temperature sa tako dobivenom kinetičkom energijom. Za sada smo ovdje povezali tlak, volumen i kinetičku energiju. Sljedeći korak će biti da vidimo kako je kinetička energija povezana sa temperaturom i to ćemo dobiti tako što ćemo drugim pokusima povezati tlak i volumen nekog sistema sa temperaturom. Budući da smo ovdje povezali tlak i volumen sa kinetičkom energijom, kad tlak i volumen povežemo sa temperaturom, time ćemo automatski dobiti direktnu vezu između temperature i kinetičke energije. Pauza.